Sredili smo sve, ipak mladiću dragi. U mojej glavi mjesto se vaš glas. Neka te ne binu nevažne sitnice. Sve relativno, reče netko. A što mislite? Koji je glavni razlog nestanka zelenoga? Zeleno je najtolerantnija boja sunčevog spektra. Ona dopušta da se u njoj miješaju razni životi koji živimo, koji ćemo tek živjeti, razne emocije i razni spektri. Ona je najtoplija, najdobrohotnija i najdobronamjernija boja koja postoji. A zašto baš glazba? Ako svijet ostane bez vrijednosti glazbe, za te zelene vrijednosti više neće imati tko živjeti. I sve će postati sivo, pretopit će se u jednu sivu bezizražajnost, besmislenost i bezvoljnost. A ti? Što ti misliš? Shvatio sam da ljudi misle da je ekologija znanost van svetih knjiga, a gadno se varaju i tu im je zamka, čak preživljavanje. I misle masovno su pisane riječi nastale zbog prava, pravila, propisa, mjerenja međa i slično. Ali nisu. Pismenost je tu radi kompozicije, ljepote, ljubavi, sklada. Da ono neizrecivo pretvore u izrecivo. A zašto vas brine naša glazba? Brine nas jer je glazba u nama ono najvažnije. Mi uopće ne koristimo govornu komunikaciju, dok vi svako malo renovirate Babilon. Jer mi to razgovaramo mislima.